stvarno smo se dobro zabavili i stvarno ima puno događanja, posebno simulator koji je odličan i za djecu i za odrasle, stvarno je vjerojatno najbolji štand tu. Mislim da se Ina ističe prvo po boji cijelog štanda, ne, i po zgodnim curama, kao što su vjerojatno svi primijetili. I bili smo na simulatoru vožnje i jako je zanimljivo, ali nije za mene. Odlično su to organizirali, imate dobru kavu, imate dobre domaćine, dobili smo nagrade, super. Meni je odlično, znači ekipa je odlična, stvarno smo dokazano najbolji, mislim da smo popili previše kave, tako da to znači da je kava dobra.